Novjespas uključuje svo znanje tvrtke Renault o pasivnoj sigurnosti i Euro NCAP 2015 dodjeljuje mu je ocjenu od 5 zvjezdica. Tu je sveobuhvatna oprema za pasivnu sigurnost s dva prednja zračna jastuka, dva bočna zračna jastuka za zaštitu prsnog koša i dvije zračne zavjese u prvom redu. Vozilo ima sigurnosne pojaseve sa zatezačima i ograničivače sile u prvom i drugom redu. Tri sjedala u drugom redu imaju ISOFIX pričvršćenja s tri točke sidrišta.